Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Županijskom impulsu. U tijeku je javna rasprava o novom zakonu o turizmu koji bi mogao donijeti bitne promjene u radu lokalnih turističkih zajednica. Rasprava traje još samo koji dan, stoga je toliko vremena preostalo da se uključe svi koji su za to zainteresirani. Bolje i uspješnije upravljanje turizmom jedan je od ciljeva novog zakona o turizmu koji je trenutačno na javnom savjetovanju. Plan upravljanja destinacijom samo je dio ove svojevrsne reforme koja će pasti na leđa lokalnim turističkim zajednicama. Jako puno se toga sad prebaciva na lokalnu turističku zajednicu i to je s jedne strane dobro, zato što jedno u lokalu možemo znati što zaista hoćemo, što bi htjeli postići, prema čemu idemo. S te strane je to dobro, treba će sigurno poraditi jako puno na dobroj koordinaciji sa vanjskim predstavništvima, jer odjednom smo imali nekakvu organizaciju koja je dolazila s vrha, pa smo je svi poštovali, a sad se malo mijenjaju tokovi, ali mislim da će se to prebroditi sve uspješno i svakako bi trebali rezultati biti pozitivni. Konkretno turističke zajednice, županija, gradova i općina trebale bi izraditi planove upravljanja. Tako bi se za svaki grad napravio optimalan broj turista, ali i ugostiteljskih objekata te kategorije smještanih kapaciteta koja bi takvoj destinaciji najviše odgovarala. Puno toga je u sam prijedlog zakona unešeno. Od onoga što, na primjer, Dubrovnik već ima. Znači, ako govorimo o planu upravljanja, ako govorimo o nosivom kapacitetu, Dubrovnik je radio zadnjih par godina upravo na tome, jer je to nekako bio i trend u svijetu, tako da pretpostavljam da je i sami novi zakon o turizmu slijedi svjetske trendove. Veći dio turističkih djelatnika koji je do sad istupio u javnosti podržava ove izmjene zakona, pa tako i direktor Županijske turističke zajednice. Kroz zakon lokalna samouprava je dobila alat i načine kako upravljati svojom destinacijom, ali i odgovornost. Mi kao turističke zajednice donosimo planove upravljanja destinacijom, ali ih predajemo lokalnoj samoupravi i one ih trebaju donijeti. Srgota kaže kako će planovi biti dobra smjernica razvoja, no da županijska zajednica svakako već radi na disperziji turista na zimske mjesece kako bi pritisak tijekom ljeta bio manji. Uvijek se sjetimo te slavne 2019. ali realno u sezoni nama taj broj nikako ne treba. Svjesni smo i svi se sjećamo kolika je to bila preopterećenost, a po meni je vrlo bitno da planovi upravljanja destinacijama, ako se izrađuju, da na neki način konačno neko i misli na lokalno stanovništvo i kako to lokalno stanovništvo može živjeti u sinergiji sa turizmom. Novi zakon stupa na snagu od 1. siječnja sljedeće godine, no već se u javnoj raspravi mogu iščitati prijedlozi da se pričeka malo duže, jer trenutačno zbog turističke sezone ne mogu sudjelovati svi koji su za to zainteresirani. Turističke zajednice grada i županije o raspravi su obavijestile članove svojih turističkih vijeća kako bi se osigurali da struka zna za novi zakon te da sudjeluje u njegovoj izradi. Zbog onečišćenja mora u tijeku je zabrana kupanja u Pločama, no more na većini dubrovačkih plaža gotovo izvrsne kakvoće. Bili smo na terenu s djelatnicima Zavoda za javno zdravstvo koji su za kamere Dubrovačke televizije demonstrirali proceduru testiranja kakvoće mora. U ljetnim mjesecima dubrovačke plaže pune su kupača koji osvježenje od velikih vrućina traže u moru, pa su i onečišćenja prilično očekivana. Postupak uzorkovanja mora kao dio monitoringa u Hrvatskoj provodi se već 30 godina, a iz Zavoda za javno zdravstvo pojasnili su na koji se način provode testiranja. Odlazimo na teren i na svakoj plaži je točno određena lokacija na kojoj se uzorkuje more. Znači, uzorkujemo more u sterilne bočice za analizu jer analiziramo mikrobiološke pokazatelje Escherichia coli, intestinalni enterokok, koji su indikatori fekalnog onečišćenja u moru. Uzorak mora se, kako dodaje, štapovima uzorkivačima uzima na dubini od najmanje 1 metra i 30 cm ispod površine mora. Zapisuje se stanje mora i meteorološki uvjeti, a cijeli uzorak potom ide u laboratorij. Analiza traje 48 sati jer je toliko potrebno bakterijama da bi porasle. Znači, mi ne možemo reći ovako unaprijed da je došlo do onečišćenja dok ne utvrdimo laboratorijskim analizama. I nakon tih 48 sati rezultati se upisuju u bazu podataka kakvoća mora. Ciklus se ponavlja od svibnja do listopada svaka dva tjedna. Trenutačno, kako kaže, straha nema jer je more izvrsne kakvoće u gotovo cijeloj županiji. Uzorkovanje se provodi na 121 plaži, a zabilježeno je samo jedno onečišćenje.
Pa trenutno imamo samo jednu i to zabranu kupanja u Pločama na plaži Tehnička radiona Ploče koja evo već nas nosi dosta dugo vremena. U cijeloj županiji je evo upravo završava sedmi ciklus ispitivanja. 119 uzoraka je bilo izvrsne kakvoće, jedan uzorak u Moluntu je bio zadovoljavajući, tako da mislim da stvarno imamo izvrsno more. Ukoliko se utvrdi onečišćenje, testiranje se provodi do prestanka zagađenja, a kako dodaje, građani također prijavljuju moguće onečišćenja. Pa najčešće u zadnjih nekoliko godina se događa upravo to da ljudi zamijene, znači pojavu nekih mjehurića, pjene, smeđih naslaga za onečišćenje. Prije smo imali samo na početku ljeta kad bi bila povoljna temperatura i povoljni meteorološki uvjeti, a evo sada imamo prekomjerno bujanje algi, imamo jesenske cvatnje, proljetne, ljetne, sve učestalije znači to prisustvo neke smeđe, maste, pjena, ali to nije fekalno onečišćenje i to ono ne utječe na zdravlje ljudi. Građani se svakako pozivaju da prate stanja i obavijesti, a kako dodaje, svi mi također možemo paziti da svojim primjerom očuvamo okoliš i što bolju kakvoću mora. Zdravstvene ustanove na području županije traže niz specijalizanata gotovo svih struka. Dubrovačka opća bolnica raspisala je natječaj za čak 30 specijalizacija. Zainteresiranih, kako navodi ravnatelj Mario Bekić, već ima, a posebna je potražnja za ginekolozima i patolozima. Specijalizante traži i Dom zdravlja Dubrovnik, kojem također nedostaju ginekolozi, ali i pedijatri te liječnici obiteljske medicine. U tijeku je natječaj Dubrovačke opće bolnice za čak 30 specijalizacija, a traži se nešto više od 40 zdravstvenih djelatnika različitih struka. Ravnatelj opće bolnice Mario Bekić za naše kamere ističe kako se radi o realizaciji petogodišnjeg plana specijalizacija. Tijekom 5 godina, kako navodi, neki su djelatnici specijalisti otišli, došli su i novi, no potražnja je svakako velika. Interes je veliki za određene specijalizacije. Mi imamo već naše djelatnike, sekundarce na objedinjenom bolničkom prijemu, mlađe liječnike, njih je sigurno negdje oko 12-ak koji su zainteresirani, koji su bili ovih 2-3 posljednje godine do raspisivanja ovog novog natječaja u nekakvom angažmanu u općoj bolnici Dubrovnik, tako da vjerujem da će svi dobiti one specijalizacije za koje su zainteresirani. Na natječaju se tako traže liječnici gotovo svih struka, a najviše izvršitelja traži se u područjima ginekologije, neurologije, patologije i citologije. Za dio specijalizacija mali je interes, što je, kako navodi Bekić, problem koji treba rješavati na razini države. Najviše nedostaje anestezijologa, radiologa, to specifične i odgovorne specijalizacije kojima zapravo ovisi funkcioniranje i ostalih grana medicine. Znači, ne možete napraviti operaciju ukoliko nemate dio operacije, ukoliko nemate naravno anesteziološku obradu i radiološku obradu u smislu nekakve dijagnostike. Znači, to je vrlo kombinirani kompleksan proces među ovisnosti određenih specijalizacija. Specijalizante traži i Dom zdravlja Dubrovnik. Kako navodi ravnatelj Branko Bazdan, zatražili su suglasnost resornog ministarstva za 6 specijalizacija, po 2 za ginekologiju, pedijatriju i obiteljsku medicinu. Još čekamo njihovo odobrenje, odnosno suglasnost, a imamo još od prošle godine neispunjenu jednu specijalizaciju iz pedijatrije, jednu iz ginekologije i 2 iz obiteljske. Dakle, to smo raspisivali, niko se nije javio, sad ćemo ponovo, kad dobijemo suglasnost od ministarstva, ponovo raspisati i evo, očekujemo da će se možda neko javiti. Dodaje kako je situacija s medicinskim kadrom prilično stabilna. Nedostatak liječničkog kadra dugogodišnji je problem, a manje bolnice, kako navodi Bekić, uglavnom nisu toliko atraktivne mladim liječnicima. Znači, nama nije problem odlazak liječnika u privatne zdravstvene ustanove, već nam je odlazak u kliničke bolničke centre koji su zapravo pod vlasništvom države, odnosno ministarstva, nam čini veći problem jer je upravo odlazak mladih ljudi prema tamo najveći.
Cilj je, kako ističe, ponuditi što veći broj specijalizacija kako bi zadržali što veći broj mladih liječnika. Natječaj traje još nekoliko dana, zainteresiranih ima, a kako dodaje Bekić, nastojat će i da dobiju specijalizaciju od interesa. Frankfurt, Istanbul, London i već uobičajeno Zagreb, gradovi su to s kojima će Dubrovnik i službeno biti povezano ove zime uz pauzu nešto veću od mjesec dana. Je li uprava zadovoljna postignutim, ali i koliko će često navedeni letovi prometovati nebom, pogledajte u nastavku. Nakon što je nacionalni avioprijevoznik Croatia Airlines još prije tjedan dana predstavio zimski red letanja koji će u primjeni biti od 29. listopada ove do 30. ožujka iduće godine, konačno je poznato i gdje će se sve upravo iz Dubrovnika moći putovati u zimskim mjesecima. Detalje otkriva direktor Dubrovačke zračne luke Viktor Šober. Prije svega uspjeli smo dogovoriti uspostavu međunarodne zračne linije Dubrovnik-Frankfurt koja bi se trebala odvijati tri puta tjedno tijekom zimskog perioda od 29. listopada do 30. ožujka. Što se tiče ostalih letova, imat ćemo uz naravno Croatia Airlines i domaće letove koje ćemo s njima naravno uvijek i imati. Turkish Airlines je potvrđen također za četvrtak i subotu tijekom zimskog perioda. Također EasyJet tijekom studenog i ožujka 2024. godine koji će prometovati petkom i ponedjeljkom. Uz Zagreb, Istanbul i London posebno se ističe upravo let za Frankfurt koji je ranije nosio titulu tradicionalnog leta prije dolaska pandemije. Upravo je njegov povratak, zadovoljno ističe Šober, jedan od znakova oporavka. Dani kojima će se prometovati ti letovi će biti utorak, petak i nedjelja. Plan je da postoji jedna manja pauza tijekom od polovice siječnja do negdje kraja veljače i gdje se onda opet u ožujku nastavlja taj let, ali to je sigurno let koji je potvrđen tijekom zimskog perioda između Dubrovnika i Frankfurta. To je zaista nešto što mi trebamo i što građani zapravo Dubrovnika trebaju, a to je zapravo i nešto što čime možemo na neki način i pridonijeti nekakvom posjetu i turista tijekom zimskog perioda. Letovi će se prema Frankfurtu, osim u vrijeme spomenute pauze, redovno obavljati utorkom, petkom i nedjeljom i to upravo zrakoplovom Croatia Airlinesa, što ponosno napominje predsjednik uprave Croatia Airlinesa Jasmin Bajić. To je dio inače strategije, post-covid strategije Croatia Airlinesa, u kojoj povećavamo zimsku produkciju, tako da ćemo tijekom ove zime imati međunarodne letove na gotovo sve zračne luke u Hrvatskoj. To je izuzetno bitno za nas, a to pokazuje da je Croatia Airlines važan dio prometne i turističke infrastrukture Hrvatske. U ovoj sljedećoj zimi produkciju ćemo dići za nekih 12% kad su u pitanju letovi, a preko 13% kad su u pitanju sjedala. A situacija u Dubrovačkoj zračnoj luci zadovoljavajuća i ove godine. Uspoređujući rezultate s 2022. u prvih 7 mjeseci vidljiv je rast od 18%, pa godinu očekuju zaključiti porastom od 10%. Tako se i 2 milijuna putnica ili pak putnik ove godine očekuju nešto ranije, već u rujnu. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju 2013. brojili smo 40.000 rođene djece, no desetljeće nakon približili smo se brojci od svega 30.000. Podaci su to Državnog zavoda za statistiku, a situacija nije bolja ni na lokalnoj razini. U posljednje 2 godine zabilježen je značajan pad poroda, a što je uzrok takvom rezultatu provjerili smo u Dubrovačkoj rađaonici. Zvuk je ovo novog života, života koji se rađa upravo među zidovima Dubrovačke opće bolnice. Upravo su stopa natalitete i demografska slika nakon pojave pandemije i dolaskom inflacijske krize postale jedna od aktualnih tema današnjice. No ne veseli činjenica kako nam brojke ipak ne idu u korist. Pa jes, i nažalost svake godine je pad. I to nije beznačajan pad. Recimo prije 3 godine, 2020. u ovo doba, znači krajem 8. mjeseca, ih je bilo skoro 550, a sad imamo oko 490 godina. Baš u 2023. U 2023. da, u ovih prvih 8 mjeseci. Nije još kraj mjeseca, ali evo to znači do negdje 2022. Ali jedino da ću vam podatak, recimo,
2020. je bilo preko 900 ponuda u cijeloj godini, a recimo u 2022. je bilo 776. U 2022. znači u dvije godine dana, što je značajan pad. Teško je sa sigurnošću odrediti uzrok ovakvom padu, no svemu zasigurno pridonose nesigurni uvjeti života sve većeg broja mladih u našem gradu. Vjerovatno igra ulogu nakon pandemije kriza u cijelome svijetu, ali je to trenda u Dubrovniku je, a što ja znam, imamo mi u Dubrovniku malo ljudi koji se zapošljava cijelu godinu, imamo sezonskih radnika i vjerovatno je odgovor u tome, ne znam ja. Cijeli trend u cijeloj Hrvatskoj pad, jer znači smanjiva se broj stanovnika, tako i rođenih. Svakako je zanimljiv podatak da se pad ne osjeti po pitanju žena koje se odluče na treće dijete. Tešanović čak ističe kako je ovakav trend vrlo često u Dubrovačkoj općoj bolnici. A imamo i prorok, jeli dobro, sad ovdje se za Dubrovnik je, tu je cijela županija, dolazi Metković, jeli kompletan Metković sad ovdje rađa, Korčula. Na Korčulju, sa Korčuljom imamo dosta poroda. Da toga nema, bilo bi u samom gradu onaj jako malo. Ne tako davno, žene su većinom rađale u svojim 20-ima, no taj se trend primjetno pomaknuo na početak 30-ih, pa čak i kasnije. Kad god, rađanje novog života poseban je čin kojem cijeli liječnički tim svakodnevno svjedoči, no Tešanović otkriva ipak ima i teških dana. Kažem vam, tu je kompletan taj dio i ginekološki, jeli rješavanje nekih problema operacijama, ali sigurno da je to, ova perinatologija ima svoje zahtjevna, jer ima rizike velike, ali to je taj lijepi dio posla, ova rađavnica. Ono što je za sada neizvedivo s obzirom na broj osoblja, anesteziologa i uvjete, jest mogućnost primanja epiduralne anestezije. Komplikacije, ukoliko do njih dođe, teško izbjeći. No ukoliko žena surađuje sa cijelim timom i prati njihove savjete, osim novog života, umjesto boli, rodit će se posebna snaga nove majke. Iako je kraj kolovoza, niz je događaja diljem županije. U bloku vijesti donosimo brojne najave, ali i obavijesti iz okolnih općina i gradova. Načelnik općine Blato donije zaključak o raspisivanju javnog poziva za podnošenje prijava za dodjelu financijskih potpora udrugama i sredstava proračuna općine za 2024. Javni poziv bit će objavljen 28. kolovoza, trajeće do 28. rujna na službenoj stranici općine Blato, gdje se mogu pronaći i uvjeti za prijavu. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancirat će nabavu dodatne komunalne opreme općini Konavle, točnije kontejnere i polupozemne spremnike velike zapremnine, a koji su čistoći i zelenilu Konavle potrebni u službi efikasne organizacije novog sustava gospodarenja otpadom. Odobreno sufinanciranje iznosi više od 115.000 eura, odnosno 80% od vrijednosti predviđene opreme. U četvrtak 31. kolovoza otvara se 17. Epidaurus festival i ove godine planiran je niz različitih zbivanja, a sve počinje gala koncertom na Taraci Vile Banac od 20.30, a nastupit će Radojka Šverko, Meri Cetinić i Klapa Raguza. U sklopu manifestacije Župsko ljeto u srijedu 30. kolovoza na šetnici u Srebrenom s početkom u 20 sati održat će se dalmatinska večer uz trio Kandaruni. Grad Metković je osigurao sredstva od 82.000 eura za sufinanciranje nabavke školskog pribora, opreme i radnog materijala učenicima osnovnih i srednjih škola, čiji roditelji, odnosno skrbnici, imaju prebivalište na području grada Metkovića. Na službenoj mrežnoj stranici grada objavljen je javni poziv za podnošenje zahtjeva za ostvarivanjem prava na jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 40 eura po djetetu, odnosno učeniku, isplatit će se na račun roditelja, odnosno skrbnika, a temeljem zahtjeva. Javni poziv otvoren je do 12. rujna. Kapucini u biskupijskom svetištu Gospod Milosrđa u Dubrovniku priređuju devetnicu i proslavu svetkovine Male Gospe, koja svake godine okuplja veliki broj vjernika.
Devetnica započinje u srijedu 30. kolovoza molitvom krunice u 18.15 te misom s propovjedi koja započinje u 19 sati. Tijekom devetnice izmjenjivat će se tri propovjednika. Svaki će propovjedati tri dana. Središnje svečano euharistijsko slavlje na samu svetkovinu petak 8. rujna u 19 sati predslavit će dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović. Jedan od simbola Dubrovnika gradske zidine svakako je nezaobilazna stanica za sve koji dođu na krajnji jug Hrvatske. Ovog tjedna u Županijskom impulsu donosimo razgovor s Vedranom Kosovićem, predsjednikom Društva prijatelja Dubrovačke starine koje brinu o spomenicima. Za Dubrovačku televiziju je otkrio više detalja o sebi, ali i očekivanjima od ove turističke sezone koju neki već nazivaju propalom. Na početku moram pitati, odakle jedan inženjer građevine na mjestu predsjednika Društva prijatelja Dubrovačke starine, koja se tu priča krije? Pa dobro, nije to po meni neočekivano. Mi smo u prošlosti društva imali inženjera na čelu društva. Vi znate, gospod Hrvoje Macan je bio predsjednik društva i baš preko njega mogli tu poveznicu i napraviti. Ja sam se 1.6.2009. godine zaposlio u IGH. Hrvoje Macan je bio tada i član društva i radio u institutu IGH. Tako da mogu reći i oni pokojni Marko Kovačević su me uveli u taj svijet spomeničke baštine na ovaj neki građevinski način, jer tada je IGH radio dosta poslova za društvo i povijesno vezano za društvo. Nažalost, zbog nekih stvari suradnja današnja više nema između instituta IGH i društva. U principu da ima, ja ovdje ne bih mogao ići pre vas, bi kao predsjednik društva, jer zbog samog sukoba interesa, ali nije to toliko neobičajno. Vi ste onda svojevrsna poveznica građevine i očuvanja kulture. Pa moglo bi se to i tako gledati. S tim, ako pogledate i prošlost društva od našeg utemeljitelja, gospod Lukše, pa dalje, uvijek su tu bile i tehnička lica, ljudi sa tehničkim znanjima, sa fakultetima i jedno tako mjesto traži takva znanja, uz naravno sve drugo od povijesti, umjetnosti i drugih stvari, ali uvijek neka inženjerska logika dođe do izražaja da bude prisutna. Puno je govora ove godine o turističkoj sezoni, o tome da je sezona donekle podbacila. Koliko ste vi zadovoljni sa prodajem ulaznica za zidine? Pa to kad rešta podbacila, to prvenstveno, mislim, ovisi o nečijim očekivanjima. Evo, ja ću vam konkretno reći, lani je na gradskim zidinama bilo 700.000 posjetitelja, a mi smo za ovu godinu radili plan sa 800.000. Znači, neko povećanje, niti 10% i tako, i to će se ostvariti. To vjerujem da će se ostvariti, tako da za nas to nije iznenađenje. A sad, ako je neko računao da ćemo se mi vratiti na brojeve 2019, konkretno kad je 2019 bilo 1.300.000 posjetitelja gradskim zidinama, to bi ja rekao da su nerealna očekivanja. Što je sa ostalim objektima od koje je društvo obnovilo recimo desecima godina unatrag? Znamo da ste uzeli svoje ruke pojedine objekte, možemo govoriti o Sokolu gradu. Koliko se zadovoljni, na primjer, posjećenošću drugih objekata? Uvijek su nekako zidine u fokusu, međutim tu je još dosta drugih lokacija. Pa tako, zidine su u fokusu javnosti zato što je to stvarno najveći spomenik i najviše ljudi to dolazi. Ali kao što pratimo broj ljudi na zidinama, mi pratimo iz mjeseca u mjesec i na drugim lokacijama. I svaka lokacija ima neku svoju priču. Ston je apsolutnu renesansu doživio nakon puštanja Pelješkog mosta lani sve tane 26.7. I ono što smo pratili ove godine, kako će se puštanje punog profila prometnice, kako će to se na Ston odraditi. Međutim, brojevi u Stonu, ali ono što vidimo, Ston živi, pun je turista i stvarno su tamo, ponosni smo na sve ono što je društvo desetljećima ulagalo u Ston, sad se nekako to još više dolazi do izražaja, jer Ston jednu jako divnu priču trenutno proživljava. Nadam se da će je znat voditi na ispravan način. I ne sumnjam u to, ali evo, treba će tu i umješnosti i znanja. Druga lokacija, svaka je specifična na svoj način. Sokol grad ima lijepe brojeve, zato međutim njemu za neki iskorak po pitanju brojeva da eksplodira, još bi rekli, nedostaje pristupačnost teže pokretnim osobama starije dobi i tu vidimo rješenje u izgradnji lifta sa njegove stražnje strane. To bi bila ovako jedna skrivenja konstrukcija sa staklenom oblogom koja ne bi bila dominantna, ona bi se uklopila sasvim, ne bi poremetila tu ljepotu koju Sokol grad ima. I mislimo da je to iskorak za Sokol za napraviti. A dotad će ti brojevi biti, nisu to ni mali brojevi, tamo bude 7-8 tisuća ljudi godišnje, tako nisu to ni mali brojevi, ali ovo za neke veće agencije, grupe bi je veća stvar.
Što se tiče ostalih, evo, Knježevi dvorova Slano ima jednu lijepu priču vezanu sa ovim Kriljanima i sa mini kruzerima koji dolaze u Slano. Iz godine u godinu vidimo povećanje tih turista. Za Slano još vidimo mogućnosti povezivanja pomorskim rutama i Knježevog dvora na Lopudu kojega ćemo uskoro otvoriti, i Slanoga, i Stona i Velikog Kaštela, tako da imamo neku priču kako uklopiti sve to u jedan ljepši obilazak i tu priču disperzije turizma na područje cijele županije, to jest na područje cijele republike. Tako da evo, svaki objekt ima svoju priču. Znamo da se često nešto obnavlja, pojedini objekti kako se obnove, onda se i otvore, malo za širu javnost. Možete li nam najaviti, imate li možda nešto u planu u bliskoj budućnosti, možda čak i za koju godinu, obnovu nekog dijela, možda zidina ili bilo kakvog dijela kulturne baštine, što bi moglo uskoro biti dostupno javnosti? Pa dobro, ove zidine su znači u redovitom održavanju. Tu od obnova neki pretjeran. Dobro, napravilo se dosta. Pazite, imate zapadno predziđe, novu rutu koja je otvorena, koja nije toliko medijski eksponirana, koja je ove godine ušla u samu ulaznicu gradskih zidina. Znači, ona je u tom statusu kolovrijenac, ne plaća se posebno za to, a divna je ruta, stvarno, sa kazamatima Mičete, sa arheološkim muzejom dole, sa Bokarom, tako da stalno se događa. Ono što se tiče gradske zidina, osim ovog redovitog održavanja gdje se stalno nešto radi, evo, tu ne bi ubrajao radove, recimo, na sanaciji tvrđave Svetog Ivana, na sanaciji taraca i očišćenja, to mislim da je nešto redovito što se radi. Ali ono o čemu pričamo intenzivno sa konzervatorskim odjelom i želimo taj projekt prigotoviti je uređenje kule Drezvenik. To je kula na Buži, tu vidimo novi ulaz na gradske zidine, izlaz, s čime bi rasteretili ove postojeće, i tu bi mogao biti novi sanitarni čvor, mjesto za našu suveninicu, dakle, a novi sadržaj uopće obilasku zidina koji bi se dogodio. Imate li neki vremenski okvir kad bi se to moglo dogoditi? Pa imamo planove sigurno, i da je sreća, taj projekt bi već bio gotov. Međutim, zbog raznih problema i možda neki sporijeg rješavanja te projektne dokumentacije, još nismo dobili potvrde sve na glavni projekt, ali evo, u zadnje vrijeme smo stvarno intenzivirali razgovore sa konzervatorima i idemo prema tome da to bude što prije. Do Bog da ti radovi krenu i sljedeću godinu, ali evo, moramo sve korake zadovoljiti kako idu. Za kraj, kako uspijevate stići sve obaveze koje se tiču vašeg redovnog posla i titule, naravno, funkcije koje obnaša to Društvo prijatelja Dubrovačke starine? A to je jako dobro pitanje. Baš sam i nedavno razgovarao s nekim pa smo rekli da problem što dan ima samo 24 sata, da bi trebao imati više. Ali šalu na stranu, da, posla je dosta i posla oko društva ima dosta, društvo je ogromno i treba se baviti s time da bi mogli vlada, što ja reče, ja moram znati sebi protumač sve da bi mogu nekome drugome protumačiti. Tako da stvarno duboko treba ući u mnoge stvari, a to iziskuje vrijeme. Zaposlenik sam instituta IGH, znači to je privatna tvrtka koja isto traži svoje, jer imamo radno vrijeme, tako da na kraju dana oni koji najviše spaštaju su moja obitelj doma. Ali evo, to neko vrijeme koje im sad oduzmem, gledaj na doktor na neki drugi način, tako da evo, za sad uspješno brodimo i tu. Pozdrav obitelji, zahvaljujem se na gostovanju u Županijskom impulsu. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratili ste Županijski impuls. Budite s nama i sljedeće nedjelje. Do tada, lijep pozdrav!